Još kad sam bio jako mlada, uvijek sanjao sam san da budeš prvak makar jednom bar. A što sam više rastao, nešto sam bolje saznao, za mene prvak ti si svaki dan. Još kad sam bio jako mlada, uvijek sanjao sam san da budeš prvak makar jednom bar. A što sam više razdao, nešto sam bolje saznao, za mene prvak ti si svaki dan. Neka se pjesme o tebi pjevaju svaki dan. Ti si mi prva i zadnja, ma ti si mi jedina. Neka se pjesme o tebi pjevaju svaki dan. Ti si mi prva i zadnja, ma ti si mi jedina. Pozdravite prvake treće županijske lige NK Bank Dobrinu. Volio bi isto tako da pozdravite najvjernije navijače, ekipu Tulek Boysa, velikim pljeskom. Dobro došli na današnju utakmicu i uživajte tijekom današnje utakmice jer slavimo prvi povijesni naslov prvaka u ovoj ligi. Ja ću vam pročitati prvih 11 u današnjoj utakmici. Znači NK Bog Bebrina, Antun Vukadinović, pjesak za Gormana. Zatim Marijan Bošnjak, pjesak iz njega. Dalje slijede Damir Karas, Tomo Saluža, Karlo Mikajević, Andrej Crnac, Petar Perić, Ivan Olujević, Antonio Perić, Tomislav Perić, Danko Petošević, Dražen Lončarević, Domagoj Grgić, Antonio Prijajić, Daniel Blekić, Vladimir Mirković, Antonio Prijan i Tomislav Emrešić. Pljesak za prvi. Može uvod! I sljedeće sada, znači dodjela medalja, prije svega ja bih pozvao našeg načelnika Ivana Brzića da pozdravi naše goste i naše igrače. Molim pljesak jedan za našeg gospodina načelnika. Poštovani igrači današnje utakmice, svi zajedno, poštovani gledatelji, poštovana uprava klubova, poštovani gosti, svi ostali koji ste došli dati podrške našim igračima, našem Bonku, želim vam dobar dan i pozdravljam vas od srca. Također klubu Bonk od srca želim čestitati na prvom osvojenom mjestu u trećoj ligi županijskoj. I kao do sada sa bivšim načinom imali ste dobru komunikaciju, imali ste kroz ove godine dobru suradnju, tako se ja nadam i ja sam otvoren i prema vama i prema klubu da ćemo i dalje surađivati u predstojećem vremenu. Želim vam svima puno uspjeha u daljem radu i puno osvojenih utakmica. Dakle, u sljedeće službena dodjela medalja i pehara našoj ekipi, ja ću prozivati igrače po redu.
zamolio bih da dođe s tebe strane, gdje će im gospodin Bartolović, tajnik županijskih nogometnog saveza, udjeliti medalje i gospodin Kuneski, član izvršnog odbora županijskog nogometnog saveza. Molim pjesak za našeg gosta gospodina Bartolovića, gospodin Zemlja Kuneski. Prvi na redu i veliki pljeskom moramo da pozdravimo Antun Vukadinović! Nakon njega volio bi da dođe Marijan Bošnjak, pljesak! Zatim Domagoj Grgić, strela današnji! Tomislav Perić. Pljesak za Karla Mikajević. Zatim Andrej Crnač. Zatim Ivan Lujević. Pljesak. Zatim najjači strelac ikad, Antonio Felić. Zatim Branko Petrović. Onda još jedan klasni strelac, Tomo Haružan. Zatim Ante Čuljak. Lončo, Dražan Lučarević. Zatim Damir Karas. Jedan veliki igrač, Daniel Vlekić. Zatim Antalio Krajić. Molim jedan ogroman pjesak za jedno koji nije trenutno s nama tu, naš najveći igrač i navijač, Ilija Lujević. Zatim, Vladimir Ilković. Pa zatim, jedan bočni najbolji na svijetu, Daniel Čuma! Dobar rad, Antonio Krijač. Nova nada Tomislav Emersić. Stipo Vinković. Gospodin Mario Milošević. Marija Jozić. Najbolji stoper na svijetu, Robert Medić. A sada, veliki molim vas, aplauz, veliki pjesak, veliku vrisku za najboljeg trenera ikad, Dario Kozanić! Zahvalit ćemo se i upravi, znači gospodinu Željko Crnac, pjesak za gospodina Željka. Veliki ogroman pjesak za predsjednika, Željko Felić! Veliki ogroman pjesak i za Marka Lujević! Veliki pjesak za Kikabraju, Marko Miković! Veliki pjesak i za gospodina Josipa Šondra. Veliki pjesak i za Miki Resanović. Ajmo Miki. Dame i gospodo, kao zadnjeg navodim čovjeka koji sa svojih 48 godina... A čekamo još Mika. Da ne poništim priču, čovjek svojih 48 godina još uvijek aktivan. Molim vas da velikim pljeskom
pozdravimo našeg kapetana Petra Perica Peru! Evo ovako, dragi gosti, zaboravio sam jednog člana uprave koji nije tu, ali s nama je svaki dan. Molim evo veliki aplauz za Tomu Crnca! Što ti sad za koga igraš ti crni? Za ne sam za njih? Pa šta je ovo crni, je? A sada bih zamolio kapetana da dođe preuzeti ovaj povijesni pehar. Pehar koji označuje najboljeg, najvećeg prvaka treće županijske lige. Veliki pljesak za kapetana! Posebno na stavnu sopravu za jednu veliku sliku. Kao najstariji, kao najstariji. Evo Thank you.
prijatelji, nalazimo se večeras na proslavi našeg naslova prvaka. Prvi puta u povijesti Bonka na današnji dan slavimo proslavu prvaka treće županijske lige. S nama su tu dio ekipe uprave, dio ekipe igrača i ja ih zaista pozdravljam sa velikim zadovoljstvom. A zamolio bih našeg prvog predsjednika, gdje smo na čelu sa njegovim radom došli do ovog rezultata, da nam kaže samo kako se osjeća danas, što je za njega predstavlja ovaj dan. Evo, osjećam se zbiljan sretan, najsretniji na svijetu. Ne znam se sjećate, kad smo snimali ono prošle godine, šta sam obećao da je druga županijska cilj, to smo stvarili i zbiljan od srca hvala svima koji su pomogli i u najmanjoj sitnici. Evo, hvala svima. Hvala predsjedniče. Što je s nama i danas kapetan, znači još uvijek aktivni igrač NK Bonka, danas ste bili počasni kapetan. Možete reći što za vas znači ta traka i kako ste se osjećali na današnji dan? Osjećao sam se fenomenalno. Prvaci sa 22 utakmice, 21 pobjeda, šta ima drugo reći, dečkima svaka čast. Borili su se, zaslužili su ovo. Hvala. Hvala svima. S nama je tu i budući kapetan Antonio Perić, inače vrhunski strijelac našeg kluba i nadamo se da će ostati tu, jel? Antonio, kako se tebi čini, kako si zadovoljan našom ekipom, jesi li sretan što slavimo ovo danas? Zadovoljan sam, sretan sam normalno, prvi put u životu da se slažem, svi da se klapa. Znači, klapa smo, tu je s nama i još jedan član uprave, Branko. Branko, reci svoje iskustvo današnje, ovaj san, ovaj dan, ovo što smo pričali, ovo što smo radili, ovo što si zvao sve žive, ovo što si zvao ko će šta kada odraditi, kako je to na tebe danas utjecalo? Ne znam, nemam komentara, jednostavno, ovo je previše emocija i previše nekih drugih stvari, vjerovatno ćemo biti svjesni nekih stvari za dan, dva, recimo, prilike, ali ovo je jako lijepo što se događa i samo ću reći još jednu stvar, da ovo nije kraj. Ove uprave, znači mi idemo dalje i vjerovatno će još biti pekala ovdje, znači mi nećemo tako pekala. Ja bih volio da ovdje nestane, kao što sam rekao, ovo može svako, a dalje ne može baš svako. Ja dečki želim stvarno uspjeh u daljem razvoju, siguran sam i volio bih da stvarno svi drugi prepoznaju ono što radimo, radimo ispravno, radimo pravilno i radimo iz srca. Ja mislim da je to najbitnije za ovu klapu i ovog društva. Hvala vam na ovom intervjuu i vidimo se do godine sa istim peharom, možda više rang. Si povijesni. Povijesni čimbenici ovog kluba, znači povijesne osobe koje su sudjelovale, pa recimo pokretanje ovog kluba. Ja bih rekao da je čast meni prvo velika što su među nama i što žele reći poneku lijepu riječ od početka od kluba, kako to danas utječe na nas. S nama je gospodin Mato Jozić i gospodin Mato Mirković. Čika Mato, kad ste krenuli bi ono davno sigurno je bilo svakakvih ideja. Možete reći kakav je vaš dojam da ova grupa danas radi i kako vam znači ovaj današnji dan? Pa dugo smo čekali da budemo prvaci. Prije svega čestitke igračima i upravama koje su bile, koje su dovele do. Bilo je svakako. Od početka nije bilo sjajno, a vjerujem da ni sada ovoj upravi nije bolje. Tako da svaki uspjeh, a pogotovo prvo mjesto, bez obzira na kategoriju na ligu, je velika stvar. Smatram da su ovi dečki napravili veliki posao i čestitke. Tako je, hvala. Kao što ste rekli, puno je uprava, puno je ljudi sudjelovalo, znači od početka samom u ovom radu. Sigurno njima treba svima zahvaliti, jer da nema njih da ne bi imali ovo igralište, ne bi imali ovu infrastrukturu. I svi oni zapravo su sudjelovali u ovom što nas slavimo. Čika Mato, Čika Bego, vi ste srce duša, kako se vi osjećate na ovaj današnji dan? Od srca recite sve riječi kako se vi osjećate danas. Pa teško je to opisati sad nakon ovog sveg što se dogodilo danas i stvari što se već radi godinu dana. Ja sam prezadovoljan, ne mogu ja nešto drugo reći nego da sam prezadovoljan. Nisam ko igrač to doživio, ali smo mi dok smo igrali, mi smo se održavali u nekom vrhu uvijek, nismo nikad bili. Možda je bilo krizna situacija gdje smo bili malo loši, ali većinom smo se držali neka sredina tablice, vrh i tako. A ovo šta sada kažem još isto, sve čestitke igračima, upravi, a i šire
jer nisu samo oni zaslužni, ima tu ljudi koji nisu upravi pa su pomagali i takve stvari. Znači, čestitam svim igračima i nek nastave samo s radom. Ako ne budu radili, onda ovo sve pada u. Tako je, hvala Čekabevo, kao što ste rekli, puno u ovakvom jednoj instituciji sudjeluje ljudi koji su iznad kluba. Ono što bih ja htio ovim putem, zahvaliti se zaista stvarno svakom čovjeku koji je s najmanjom kunom, s najmanjim trudom doprije na ovom radu. Kao što su neka ljudi prije radili u ovom klubu pa su donijeli to što imamo danas, tako i oni što sada rade, a i oni koji će u buduće. Teško je naspomenuti sve ljude, teško je ljude sve snimiti, pohvatati koji su sudjelovali, ali bih ja htio ovim videom poručiti da zaista od srca svima hvala koji su ikad sudjelovali u ovom radu. Hvala vam gospodo na intervju. Sa nama večeras na ovoj pešti sudjeluje jedan čovjek. Taj čovjek je, pa dao bi ja rekao, srce, dušu, jetru i još par organa za ovaj klub. I siguran sam da ne može možda ni opisati ovaj tren koji se on danas osjeća, jer je u ovome svemu sudjelo preko nekoliko godina. 20 godina. Igrač, član Upave, predsjednik nekoliko godina, trudio se samostalno. 20 godina predsjednik. Ja bih htio da samo kaže kako on to danas ovo vidi, je li on u potpunosti zadovoljan ovom titulom danas? Ne zadovoljan, prezadovoljan. 5 godina smo ispali u niži rang i 5 godina se borimo da se vratimo u taj viši rang i to smo danas doživjeli. Doživjeli smo danas da nakon tih 5 godina, jer imamo ekipu, imamo igrače, imamo upravu koja tu svu podršku daje, koja sve to radi i odrađuje ono što treba, ali mislim da ovim današnjim činom, ovo što smo napravili, vratili se u drugu županijsku ligu, da to zaslužujemo. Ja bih rekao da ovo je jedna nagrada za trud koji si ti osobno uložio kroz godine rada, za ovaj trud što si uložio sa radu sa ovim novim dečkima. Ja se iskreno nadam da ovdje neće stati. Kao što smo rekli, Bonk uvijek gleda naprijed, uvijek želimo dalje. I nadam se zaista da će nam biti sretno u drugoj županijskoj i nadam se da će ova uprava, ovi igrači, ova klapa nastaviti sa radom. Ja se nadam da će to tako biti, jer ova uprava što nas ima, odrađujemo ono što trebamo i mislim da uz malo pojačanje da u drugoj županijskoj ligi ćemo mi biti sigurni u sredini tablice. Tako je, treba ostati skroman, treba se radovati ovom trenutku u kojem sad jesmo, a za neke daljnje trenutke i radosti ja se nadam da ćemo snimiti video i na drugo. Vidimo se, maši!